Sve vas najljepše pozdravljam i ponukan onim što sam danas čuo od strane predsjednika Republike, moram reagirati. Nije mi bila namjera davati danas nikakve izjave, međutim, s obzirom na težinu izgovorenih riječi, na neistine i ponovo uvredljive ocjene Zorana Milanovića, reagirat ću. Iako moram reći da s obzirom na situaciju sa COVID-om, 7000 ponovo skoro zaraženih, opet 50-ak mrtvih, pripreme koje imamo u Saboru za novi režim rada, gotovo pa da mogu reći da me je sram da moram polemizirati javno s tim čovjekom nakon onoga što je izgovorio, ali morate shvatiti da je to pitanje i nekog digniteta i časti nakon uvreda koje je na moj račun izgovorio. Dakle, što se tiče sjednice Vijeća za obranu, prvo ću se referirati na mobitel, jer to je bila neka insinuacija da sam činio nešto što je nedozvoljeno. Dakle, na sjednici Vijeća za obranu nisam imao mobitel, a kada je govorio o polemici koju smo tada imali, mislio je na Vijeće za obranu. Mobitel mi se zatekao nakon stanke koju smo imali između Vijeća za obranu i Vijeća za nacionalnu sigurnost. Imali smo stanku i na početku sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost ostao mi je mobitel, zaista. I nakon upozorenja, ja sam mobitel odnio tamo gdje je bio svo vrijeme tijekom sjednice Vijeća za obranu. To uopće nije bio nikakav problem, niti je to bilo ko problematizirao, jer to je bilo u samom početku tog sastanka, ali evo vidim da se čak i takve situacije sada pokušavaju iskoristiti za difamaciju suprotne strane. Dakle, što se tiče onih optužbi oko divljaštva i mog odnosa prema admiralu Hranju, dakle, ja vam ne mogu, nažalost, sadržajno prepričavati točno što se je događalo i iznositi detalje sastanka, jer to nemamo pravo kao članovi Vijeća za obranu, ali vam mogu na isti način na koji je to učinio Milanović ispričati što se zaista dogodilo. Dakle, osim što je kontinuirano kroz cijeli sastanak upada u riječ admiralu Hranju, to je potpuno nešto što mi je žao da javnost ne vidi kakav je odnos između Zorana Milanovića i načelnika glavnog stožera i da vidite na koji način ga patronizira i kako mu upada u riječ i daje neke svoje ocjene o stanju u Hrvatskoj vojsci, to me je bilo zaista iznenadilo. Ali dogodila se onda jedna situacija u kojoj je Milanović dao ocjenu stanja Hrvatske vojske na način koji je mene ne samo iznenadio, nego zaprepastio. Bila je to jedna vrlo teška ocjena stanja. I pitao sam, kada sam se javio za riječ, admirala Hranja, što on misli o izjavi koju je dao Milanović. I tu mu Milanović nije dao da odgovori. Admiral Hranj je želio odgovoriti, međutim, on mu nije dao. Onda i meni počeo uzimati riječ, jer ja sam inzistirao da se admiral očituje i nije dao govoriti njemu, pokušavao je spriječiti mene i tu dolazi do jedne verbalne, vrlo neugodne rasprave između Milanovića i mene, to je istina. Međutim, on je, kao što sam jučer govorio ovdje, naučio da bezobrazlukom i arogancijom zadominira prostorom, pa je valjda mislio, jer tako razgovara valjda sa svojim suradnicima, ne znam otkud mu pravo, da oduzima riječ i onima koji nisu dio njegovog tog kruga. Dakle, to je bila ta situacija. Vidjeli ste i samog očitovanja admirala Hranja. On ne negira činjenicu da je Milanović, da mu nije dao govoriti, već kaže da je odgovorio na sva pitanja. On je, nakon 5, 6, 7 minuta te verbalne razmjene između Milanovića i mene, došao zaista u mogućnost da nešto kratko odgovori. I to se je tako odvilo. Dakle, i to je to divljaštvo o kojem Milanović govori. Dakle, on zaista je zadnji koji bilo koga može optuživati za divljaštvo. Međutim, ima tu još elemenata koji su zanimljivi. Na dan same sjednice izišao je tekst u jednom tjedniku gdje iz ureda predsjednika Republike govore da ja stojim iza ministra Banožića i da sam ja neki kreator tih sukoba koji se događaju na liniji predsjednik Republike i ministar, što je potpuno suludo i netočno.
Pa onda dan prije toga, kada sam bio na sastanku na kojima je pozvao predsjednik vlade sa zapovjednicima, on dovodi u pitanje pravo da ja kao predsjednik Hrvatskog sabora i član vijeća za obranu sudjeluje na takvom sastanku. Dakle, radi se o nekoj vrsti patološke opsjednutosti. Ne znam zašto i iz kojeg razloga me kontinuirano pokušava uvući u blato koristeći najvulgarnije uvrede na moj račun. Ja danas neću uopće na taj način njemu uzvraćati, jer osim što je on vrhovni zapovjednik, on je vrhovni lažljivac i vrhovni čovjek koji vrijeđa sve ostale koji mu stoje na putu, tako da se u toj disciplini s njime ne isplati natjecati. Možemo se natjecati možda u nekim drugim stvarima, ali u vrijeđanju i u lažima tu Milanovića nitko ne može pobijediti, to je sasvim sigurno. Dakle, zato ni neću razgovarati na taj način, nego želim raščistiti ove činjenice, jer preopasno je i preružno ono što je on izgovorio danas ujutro, ne samo na moj račun, nego i na račun nekih drugih ljudi. Htio bih vam još isto tako kazati da, a ne samo vama novinarima, nego cijeloj javnosti, dakle da vrlo koncentrirano pratite ono što on radi. I vidjet ćete da je vrlo nedosljedan u svojim stavovima i moj je dojam da njega nije briga niti za Hrvatsku vojsku, niti za COVID, niti ga je briga zaista za Hrvate u Bosni i Hercegovini, niti ga je briga za SDP, niti za HDZ, njegova jedina briga je on sam. On ima jedan naglašenu potrebu da ističe samoga sebe i sve ovo drugo je podredno. Dakle, sve su ovo instrumenti da bi on naglasio vlastitu važnost, ego. Tako da svi oni koji su možda danas impresionirani onim što on radi, pa vidim da on šara od lijeva pa na desno, neka budu svjesni da sve što radi, radi jedino zbog sebe. To su mu jedini motivi, on drugih motiva nema. Evo, to